Agrokor je definitivno još jedna potvrda nefunkcioniranja pravne države. To je jedna od velikih tema ove koalicije, jedna od ključnih tema ove koalicije. Sramotna je. Činjenica je da je gotovo bilo nemoguće previdjeti u najmanju ruku sukob interesa, a da ne govorim o nekompetentnosti vještaka. Naime, zašto je bilo nemoguće? Zato se kroz spis vidi da su oni dali službenu izjavu da za to nemaju potrebna znanja. Dakle, kad ti neko jasno veli da nema tu stručnost, kad znaš da je iza toga suradnja sa Agrokorom što diskvalificira KPMG, onda forsirati i uzimati upravo tu ekipu za vještačenje koje je temelj za 9 od 10 točaka optužnice, za 9 od 10, dakle sve ono što je ključno, 10. točka je cuk, izvlačenje novca privatno, naravno to treba dokazati, ali privatno, obitelji Todorić iz firme u Švicarskoj, to bez sumnje nakon odluke Visokog kaznenog suda znači da će se ići u odustajanje optužnice, vjerojatno ne ili sigurno ne, rekao bih, ali u obnavljanje, rekonstrukciju kompletne optužnice i sljedećih 5-6 godina ćemo najmanje gledati trakavice. Što se tiče arbitraže, nažalost, ja vas molim da nađete igdje u cjelini, govoreći ne pojedinačno, išta što je Hrvatska država uspjela dobiti kad govorimo o procesima koji su vezani na odluke arbitraže. Vidit ćemo. Nije istina da je tek ova odluka bila prihvaćanje uopće prava na odluku, jer je prihvaćanje samog akta već to značilo. Ova odluka je stepenica više. Sad se traži i dokumentaciju o meritumu, o iznosima, i stvar ide u jednom smjeru koji nije dobar za Hrvatsku.